Blagdan Svetog Ilije proroka, patrona Franjevačkog samostana Svetog Ilije u Sesvetskoj Sopnici, proslavljen je svetom misom u župnoj crkvi Blažene Djevice Marije Anđeoske. Euharistijsko slavlje predslavio je fra Marinko Baotić, župnik župe Blažene Djevice Marije Anđeoske. U svojoj propovjedi fra Marinko je naglasio važnost slušanja Božje riječi. Ako slušamo čitanja, ako slušamo Božju riječ, a ne ulazi u nas, ostaje riječ koja visi u zraku. Kazao je. To je upravo negdje možda najvažnija stvar bila za Ilijin život. On ne samo da je slušao Božju riječ, on je Božju riječ u sebi pohranjivao i on je Božju riječ prenosio u život. To je prva točka u kojoj nam itekako Sveti Ilija može i treba i danas biti uzor. Kako slušam Božju riječ? Koliko dopustim sebi, osim ovoga u crkvi što slušamo Božju riječ, da u samoći svoje sobe otvorim Bibliju, da čitam Božji tekst, da pokušam vidjeti što Bog u onom trenutku, a danas meni želi poručiti. To je u nekoj sažetoj stvari, možemo reći, čitavi život jednog vjernika. To je ono što je, po čemu je Ilija bio velik. Ilija, čuli smo u prvom čitanju, zbog te Božje riječi, zbog vjernosti Bogu, itekako je osjetio nevolje u svome životu. Možda je napravio grešku da se zamjerio sa samim kraljem, ali zamjerio se i nije se plašio zamjeriti, jer je pokušavao vratiti i kralja i čitav narod izraelski na Božji put. I nije se ustručavao reći ono što nije dobro u narodu, u kojim to stvarima su zastranili s Božjim. I zato je Ilijina riječ uvijek bila britka, jaka, ali isto tako teško prihvatljiva od onih koji su ga slušali. Činjenicu da je sveti Ilija prepoznao Boga u tihom povjetarcu, kazao je fra Marinko, možemo slikovito prenijeti i na svoj život. Tihi povjetarac je upravo naš svakodnevni život. Ono što svakodnevno živimo, ono što svakodnevno u jednome danu proživljavamo, u tome pokušati naći Boga. U tome, još bitnije, djelovati, uvjetno rečeno, kao da me uvijek Božje oko gleda. Jer mi nekada u velikim stvarima i nećemo puno se udaljiti od Boga. Ali u malim sitnicama itekako znamo zaboraviti na Boga. Danas u našim obiteljima možemo pribojavati se reći, ali je sigurno sve manje da se uopće netko sjeti pomoliti prije jela. Da se netko sjeti pomoliti ujutro kada ustane, da zazove Božji blagoslov na sebe, da blagoslovi taj dan, da Bog bude uz njega. Kada započnemo svoj rad, jel se sjetimo Boga zazvati, Bogu preporučiti ono što sada činim? Bilo da kopam, bilo da radim u uredu, bilo koji drugi posao da činim, činim li to zajedno s Bogom? A evo neka nam primjer svetog Ilije bude poticaj da i sami više i češće i iskrenije sjetimo se Boga, živimo po Bogu i da nam Bog bude uistinu na prvom mjestu u životu. Starozavjetni prorok Sveti Ilija ustrajno se borio za vjeru u jednog pravog Boga, Jahvu. Narod ga zaziva kao zaštitnika od oluje, groma i vatre, a na poseban se način štuje u Slavoniji te Bosni i Hercegovini. Kao što je župnik rekao, treba uvijek tražiti Boga u svakodnevnom životu, tim svakodnevnim malim stvarima. I evo, ja se trudim kad god dođem ovdje, pogotovo nedjeljom, trudim se pronaći
tako nešto sviranjem i pjevanjem. Odnosno, trudim se, uvijek se pomolim da mi Gospodin da snage i snage da sa svojim talentom koji mi je darovan da uveličam sveto misno slavlje. Župa Blažene Djevice Marije Anđeoske osnovana je i povjerena Franjevcima provincije Bosne Srebrene 1991. godine dekretom zagrebačkog nadbiskupa kardinala Franje Kuharića. Zbog domovinskog rata ukazala se potreba da Franjevci Bosne Srebrene imaju svoj samostan i u Zagrebu. Tu su želju ostvarili kupovinom zgrade u Podsusedu koju su 1994. obnovili i prenamijenili. U srpnju 2013. samostan se iz Podsuseda preselio u Sesvetsku Sopnicu u župu Blažene Djevice Marije Anđeoske. Uprava provincije stavila je samostan pod zaštitu svetog Ilije proroka.